U današnjoj radionici pokazat ćemo vam kako na jednostavan način i jako jeftino možete da napravite dekoraciju za zid u dnevnom boravku, u dječjoj sobi. Sve zavisi od toga kakav ukrasni papir ćete izabrati. Ja sam izabrala ukrasni papir, vi možete staviti poster, možete staviti fotografije, bilo šta. Ali evo ukrasni papir po baš pristupačnoj cijeni možete da nabavite ovako nekih veselih boja, posebno za dječju sobu je odlična stvar. Znači potreban vam je ukrasni papir, hamer i sve to učvrstit ćemo na zidu s pomoć sajle. Ovdje imamo nosače sajli, evo nosače, sajlu, imam dio vezan za ljepljenje, znači stečeno ljepilo, obično ovo ljepilo, celotep i mislim da je sve tu, vrijeme da krenemo. Prvo što ću raditi je da ću zalijepiti ovaj papir na hamer. Pa ćemo kasnije da ga raskrajamo, sjećamo i radimo se po redu. Sada sam označila mjesta na kojima ću kasnije kada zalijepim ovaj ukrasni papir to isjeći. Na tim mjestima ću nacrtati linije po kojima ću staviti ovaj tečno ljepilo, tako da bi mi bilo lakše kasnije, odnosno da ne bi došlo do odljepljivanja, a da ne bih cijelu površinu sad mazala ljepilom, onda je najvažnije da to radim po ovim linijama po kojima ću kasnije rezati. Odnosno oko tih linija ću staviti ljepilo, ne baš na samom. Po ovim linijama nanosim sada ljepilo, moram biti brza, u stvari oko linije. Evo sad se ovo malo sušilo i sad već mogu dalje da radim. Ja sam odlučila da iskoristim cijeli papir, tako da sam napravila malo veće komade, sviđa mi se takva kompozicija. I kod većih komada nezgodno je to što je ovo prilično tanak papir, hamer bez obzira što spada u deblje neke papire, nije dovoljno čvrst. Kad radite sa manjim komadima to se može izbjeći i dovoljan je hamer, međutim meni za veće komade koje sam predvidjela treba malo neko ojačanje, pa ću da ubacim karton iza, obično je ovaj od kutija nešto posebno, stavit ću to iza i sve zalijepiti ovako, na karton. Evo, sada su isječene sve, svaka od ovih, ne znam, 2, 4, na 12 dijelova sam to isjekla. I sklonit ću to sad za sad. Sljedeća stvar koju trebam da uradim je da isječem stajle koje će držati svaki od ovih redova. Treba mi 4 reda sam napravila, tako da ću stajlu na 4 mjesta, odnosno na 8 mjesta da fiksiram. I za tu... za svaki niz mi je potrebno oko metar sajle, pošto ću praviti malo veće razmake između ovih polja koje sam isjekla i ostavit ću malo da se sajla vidi iznad gore, tako da ću je na metar sjeći. Trebaju mi 4 tako. Sad imam čistu radnu površinu i radim sad sa sajlom. Treba mi sajla, trebaju mi ove stopice za sajlu. Sada ću da napravim jedan šablon po kojem ću izrezivati sajlu na ovom mjestu. Ću postaviti drugu. Dobro, to je to.
sada kroz ove stopice provlačim sal. To je tačno metar između ova dva kraja. I tako ću lakše odmjeriti, imati tačno metar za svaku. Ovaj prvi dio trebam da ovako učvrstim česićem. I sad salu zatežem vamo do ove strane. Na mjestu gdje ću je presjeći trebam da je obmotan selotejpom da bi rez koji ću kasnije napraviti bio što čišći. Znate, da se ne bi rasvjetavao. To je to. Sad je potrebno presjeći salu na ovom mjestu koje sam obmotala selotejpom malo prije. Okay. Malo energičnije i to je to. Evo ga. Jedna sala je gotova. Za moj ukras mi treba 8 ovakvih. Krenimo dalje. Evo, sad sam povezala sale sa nosačima. I još trebam samo malo da ih pritegnem sa gornje i sa donje strane i spremno je za narednu fazu. Sljedeća stvar koju ćemo da uradimo je da pričvrstit ćemo na zid stajle, a nakon toga toplim ljepilom pričvršćavamo i fotografije koje smo pripremili, slike ili već šta imamo. U ovom slučaju ukrasni papir. Gotovo. Znači, možete da stavite fotografije, poster, možete da napišete svoje omiljene stihove i na ovaj način da ih aplicirate na zid. Mi smo koristili stajlu jer je elegantno, ali možete raditi i sa konopcem i tako sličnim nekim, sa silkom i tako dalje. Što vam god vam se sviđa i što god imate u kući, ali ovako jedna elegantnija varijanta sigurno je sa sajlom. Pokušajte i vidjeti.